U godini jubileja doniramo 600.000 eura za renoviranje i opremanje preko 20 vrtića u Adria regionu. U saradnji s državnim institucijama i lokalnim samoupravama ulažemo u stvaranje vrtića budućnosti u kojima će odrastanje djece cijelog regiona postati još kreativnije, kvalitetnije i radosnije. Slavimo budućnost 40 godina MK Group. Najbolje tek dolazi.